Dobar večer, poštovani gledatelji. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne. Između ostalog donosimo. Visoki predstavnik međunarodne zajednice u BiH Kristijan Schmidt osudio pritisak na suca Ustavnog suda BiH Zlatka Kneževića. U utorak u Zagrebu zajednička sjednica Vijeća ministara BiH i Vlade Republike Hrvatske. Ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković u protekla dva dana boravio u radnoj posjeti Njemačkoj. Nakon održanih sastanaka razgovarao s našim dopisnikom iz Berlina, Željkom Matićem. Sinoć je u Tolisi predstavljena knjiga pod nazivom Kućica iz snova, pjesnika za djecu Danijela Dominkovića. Hrvatska nogometna reprezentacija sutra igra finale Lige nacija protiv Španjolske. Utakmicu najavili Zlatko Dalić i Ivan Perišić. Visoki predstavnik međunarodne zajednice u BiH Kristijan Schmidt danas je komentirao situaciju oko Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Poručio je kako sudac Zlatko Knežević je bio izložen neprihvatljivim pritiscima neodgovornih političara. Dodao je kako je takav pritisak protuustavan. Sudac Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Knežević izložen je neprihvatljivom pritisku od strane neodgovornih političara. Podrivanje neovisnosti bilo kojeg suca protivno je osnovnim principima vladavine prava i predstavlja antiustavni čin, izjavio je danas visoki predstavnik Kristijan Schmidt. Visoki predstavnik je pozvao zastupnike u Narodnoj skupštini Republike Srpske da prekinu kampanju pritiska na suca Kneževića i sud te da ispune svoju obvezu poštivanja Ustava Bosne i Hercegovine. Napadi na nezavisnost pravosuđa krše vladavinu prava i Ustava Bosne i Hercegovine, navodi se u objavi na Twitteru. Podsjetimo, Knežević je nedavno najavio da će podnijeti zahtjev za prijevremenu mirovinu nakon što je Narodna skupština Republike Srpske zatražila njegovo povlačenje iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Kako je i najavljivano, idućeg tjedna održat će se zajednička sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Sjednica će biti u utorak u Zagrebu u prostorijama Nacionalne i sveučilišne knjižnice. Na dnevnom redu, kako je najavljeno iz Vijeća ministara BiH, bit će niz zaključaka od zajedničkog interesa Bosne i Hercegovine i Hrvatske kojima će se dodatno unaprijediti bilateralni odnosi. Nakon zajedničke sjednice predviđeno je potpisivanje sporazuma i izjave za medije predsjedateljice Vijeća ministara Borjane Krišto i predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića. Uoči zajedničke sjednice Krišto i Plenković održat će sastanak, priopćeno je iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković u protekla je dva dana boravio u radnoj posjeti Njemačkoj. Poslije održanih sastanaka dao je i intervju za RTV Herceg Bosne. S kolegom Željkom Matićem u Berlinu je razgovarao o nekoliko tema. Ministrica Annalena Baerbock je snažno naglasila da podržava put Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji i da će pomoći na sve moguće načine. Upravo tako, zahvalili smo se naravno i za podršku za dobijanje kandidatskog statusa. Mi smo svjesni da Bosna i Hercegovina, zapravo njeni političari nisu zaslužili, mi smo to nekim dobrim rezultatima dobili kao neku vrstu nagrade, više smo to dobili kao pruženu ruku i naravno u svjetlu okolnosti u kojima je agresija na Ukrajinu promijenila stavove i unutar Europske unije o samoj politici proširenja. Vrlo često, to sam evo dijelom već rekao, dakle Njemačka je naš veliki lobista i prijatelj kad je riječ o europskom putu, znaju biti strogi od nas, traže puno s pravom, mogu to reći jer mi imamo svoje obaveze, imamo obaveze da iz ovih 14 ključnih prioriteta koji su uslov za pristupanje Europskoj uniji radimo barem nešto. Lijepo je bilo slušati i neke pohvale, to je ministrica rekla i na preskonferenciji, da je vidljivo da je Vijeće ministara započelo zapravo na malo drugačiji način usvajanjem nekih važnih dokumenata taj svoj mandat na europskom putu, a da se to sad očekuje i u parlamentima u kojima bismo trebali pokazati tu ozbiljnost zbog svih građana Bosne i Hercegovine. Hoće li biti teško sprovesti tih 14 obaveza
za 14 pitanja koje stoje pred Bosnom i Hercegovinom? Mislim da hoće, da je jako teško. Govorio sam o tome i u nekim forumima i u Briselu i u Bratislavi, da bi to bilo teško i za zemlje članice Evropske unije, da im sad damo ovih 14 uslova da ih ispune u svojim parlamentima. Siguran sam da neke od njih to ne bi uspjele. Ne možemo reći da su time Evropljani strogi prema nama, nego možda samo za nijansu da prilagode ta svoja očekivanjima trenutnom stanju, i dobro je da smo dobili takve poruke od Ursule von der Leyen, čini mi se, u Bratislavi da je bilo jedno takvo obraćanje, u kojima su oni svjesni da nam malo moraju pomoć na tom evropskom putu, malo više i malo konkretnije, kako bismo tamo nekad stigli. Jer reforme na evropski način su za budućnost Bosne i Hercegovine predobra i važna stvar, ali istovremeno afektiraju našu ekonomiju. Teško se nosimo sa velikim evropskim tržištem i njihovim jakim kompanijama, i mislim da zbog dobre komunikacije u zadnjim mjesecima pogotovo, naši su argumenti naišli na plodno tlo i očekujemo zaista još više akcije kad je reč o odnosu Evropske unije prema Bosni i Hercegovini, svi njeni članica, a pogotovo se uznamo u dobre odnose s Njemačkom i njemačku vlast. Bosna i Hercegovina je bila dugo, gospodine ministre, u jednom statusu quo, a evo ministrica Berbok je naglasila da će vas snažno pomoći i politički, ali i financijski. Pa to je ono što građani Bosne i Hercegovine trebaju. Imamo mi tu jednu rezervu, naravno niko od nas ne traži novac za javnu potrošnju, za poboljšanje i onako već dobrih uslova života političara. Nama trebaju svježa sredstva, kapitalna sredstva samo za kapitalne investicije, da se tu konkretnim projektnim stvarima bruto društveni proizvod Bosne i Hercegovine digne, počne zapravo razvijati u pravom smjeru, da ljudima povećamo plate, one su zaista niske u odnosu na potrebe, i da zapravo se ljudi na taj način uvjere da je naše partnerstvo s Evropskom unijom korisno i danas, a naravno neupitno za budućnost Bosne i Hercegovine. Imali ste susreti sa predstavnicima BiH i iseljenika? Tako je, vrlo nam je važna ta stvar, komuniciramo sa svim Bosancima i Hercegovcima širom Evrope i svijeta, gdje god dođemo u zvančine posjete, obično pokušavamo i uspijevamo barem na jednoj kafi razgovor okupiti ljude koji žive i rade van granica, građani su Bosne i Hercegovine. Jako nam puno znače njihova iskustva, njihove sugestije. Ja slobodno mogu tvrditi da Bosna i Hercegovina, iako to možda brojevi još zvanično ne dokazuju, ima veću dijasporu nego što ima domicilnog stanovništva. Dakle, velika je to prilika i šansa i potencijal. Mi od tog problema odlaska ljudi iz BH možemo napraviti priliku da se oni zapravo za početak barem interesno, barem evo, psihom vraćaju u Bosni i Hercegovini, onda sam ubijeđen da će se i formalno vraćati svojim kućama, jer znam da život u inostranstvu ima svoje prednosti, ali ima isto tako i mane. Najljepša je zemlja svijeta Bosna i Hercegovina, kada bi još političari bili na tom nivou, bila bi sigurno najbolja destinacija za život. Gospodine Konaković, u kom su statusu dva pitanja, priznavanje bosansko-hercegovačkih diploma i pitanje kada bosansko-hercegovački građani uzimaju njemačko državljanstvo, automatski su gubili bosansko-hercegovačko? Kako se to misli promijeniti? Na svim smo danas sastancima govorili o ovom drugom pitanju koje se tiče dvojnog državljanstva. Čujemo da se u Bundestagu već kreiraju neki dokumenti koji vode ka liberalizaciji odnosa Njemačke prema tom pitanju, što bi nama jako puno značilo i bilo od pomoći. Mi činimo maksimum napora i lobiramo za tu temu. Šteta je da se pametni, vrijedni Bosanci i Hercegovci, stičući Njemačku, odriču bosansko-hercegovačkog državljanstva. Mislim i nadam se, dobre su tu informacije, dobre su vibracije, da bi se to u skoroj budućnosti moglo dešavati. Kad je riječ o diplomama, mi neke probleme unutar Bosne i Hercegovine moramo riješiti, prije svega u Agenciji za akreditaciju, neke dokumente u dijelu Ministarstva civilnih poslova prilagoditi evropskim, kako ne bismo trajno izgubili mogućnost da ostanemo dio te velike evropske porodice. Pričali smo o tim mogućnostima članstva u Erasmusu, korištenja tog projekta i drugih koji bi se mogli otvoriti ako nam sad Evropska unija istinski pruži ruku i šansu, i to je upravo taj posao diplomatije, da mi o tome govorimo, lobiramo, otvaramo vrata, a da onda naše kolege i mi u Vijeću ministara to formalno dokumentima potvrdimo. Slikom se iz Berlina vraćamo u Bosnu i Hercegovinu. Hrvati središnje Bosne i ovog vikenda nastavljaju obilježavati krvave godišnjice iz proteklog rata. Početka ratnih događanja i napada postrojbi armije Republike BiH na prostore njihove općine danas su dostojanstveno, prisjećajući se poginulih branitelja, obilježili Hrvati Kreševa. U organizaciji udruga proisteklih iz Domovinskog rata u Kreševo je danas obilježeno 30 godina od napada postrojbi armije BiH na tu općinu i početak ratnih dešavanja. Kažu, napad je bio neočekivan i silovit, pa je već prvoga dana poginulo 10, teže ranjeno 8, a zarobljeno 6 pripadnika HVO-a.
U selu Pirin, koje je prvo stradalo, kuće i gospodarski objekti su spaljeni kao i grobajska kapela, a stanovništvo protjerano i zarobljeno. Ničim nije izazvana ta agresija na Kreševo. Oni u svakom momentu kažu da je Kreševo onaj izvršio neđe agresiju, ja ne vidim to nigdje. Znači, nikud odavde ni jedan čovjek nije otišao da nešto napravi. Sve se dogodilo, taj dan počelo je sa Pirinom, padom Evoša i tako dalje. Onaj, poslije toga je masovno uvijek napadali. Tu je čak bio i sadašnji član predsjedništva u jednom momentu na tome dijelu. Ovaj narod ovdje, znači i ova organizovani HVO, nisu vršili agresiju nigdje. Ovdje, znači, samo ovaj domaći narod se branio od toga, naoružan, zato što se bojao agresije Srba, ne njih. Pa ovo je jedan jedinstven dan. Na taj dan, prije 30 godina, doživjeli smo jedan strašan napad na našu općinu, ali hvala Bogu, uz naše branitelje koji su evo, dali svoje živote za to, mi smo kao općina opstali. I dan danas, ako živimo ovdje, hvala Bogu, evo, tako je kako jeste. Jeste, imali smo puno žrtava, ali te žrtve nisu bile uzaludne. 30 godina je prošlo tužnih, ali moramo izdržati, moramo naprijed, živjeti moramo. Teško jeste, ali moralo je se za djecu i za sve pobrinuti, živjeti, razumjeti roditelje koji su ostali bez svoje djece i djeca bez roditelja i tako je. Kažu da niko nije odgovarao za zločine počinjene u Kreševu. Pa eto, još je tako da nije, ništa se još i ovi što su bili zarobljeni, ne znam kako je bilo i tako. Još evo imamo jednog momka koji nikad nije ni pronađen. Pa s jednim vremenskim odmakom jako je važno dati jednu poruku da ljudi koji su dali ono najviše što su imali, svoj život, oni i dalje žive i živjeće dok traje naše sjećanje na njih. Na spomen obilježju poginulim hrvatskim braniteljima u Kreševu ispisano je više od 70 imena. U obrani svojih obitelji i domova ranjeno ih je preko 100. Za zločine nad Hrvatima u Kreševu još nitko nije odgovarao. Pregovori o novoj vladi Hercegovačko-neretvanske županije su se zakomplicirali i još traju. Sadašnja vlada je u proteklih nekoliko godina na prijedlog Ministarstva za pitanja branitelja usvojila niz odluka kojima se značajno popravila skrb o braniteljskoj populaciji. Iako odlazi s ovog mjesta, resorni ministar Oliver Soldo ističe kako u cijelosti nije zadovoljan s ostvarenim pravima za ovu populaciju. Ja kao ministar evo 9 godina uspio sam nadograditi prava branitelja kroz novih 7 programa i 11 pravilnika. Međutim, kao ministar odlazeći mogu reći da još uvijek nisam zadovoljan u cijelosti sa ostvarenim pravima branitelja i ovo naše društvo je dužno tim ljudima nadoknaditi dio onog izgubljenog u ratu, odnosno pokušati im očuvati, sad su već u zreloj dobi i u starosti, očuvati i životno dostojanstvo da mogu uživati u plodovima životnim i ovaj u svojoj starosti. Znači, doista branitelji su nas zadužili i mi moramo o njima uvijek skrbiti. Viktimologija, tranzicijska i restorativna pravda. Naziv je danas promovirane knjige autora Hane Korać, Vjekoslava Vukovića i Alise Begović-Bektašević. Tiskana je uz potporu međunarodnih i domaćih pravosudnih institucija. Naslov knjige Viktimologija, tranzicijska i restorativna pravda pokazuje kako je značaj knjige trostruk i prva je takva tiskana na prostoru bivše Jugoslavije. Autori su Hana Korać, Vjekoslav Vuković i Alisa Beganović-Bektašević. Primjenu će naći u mnogim institucijama namijenjene osobito pravosudnim i policijskim tijelima. Šta smo htjeli zapravo ovom knjigom? Da damo instrukcije na neki način i upute svim institucijama, prije svega Ministarstvu sigurnosti, odnosno svim policijskim agencijama, Ministarstvu pravde i Sudu Bosne i Hercegovine, da kadrovi koji rade, prije svega ovdje mislim na policijske ovlaštene službenike, na tužioce, na sudije, da imaju jedno štivo ponuđeno da im pomogne u njihovom svakodnevnom radu, prije svega ovdje mislim u zaštiti žrtava. Sa svim znanstvenim radovima koji su obuhvaćeni zajednički u ovoj knjizi, zapravo pokušavamo otkriti šta je to viktimitet ili šta to žrtvuje ljude na određenom području, šta ih čini žrtvama. Iz tog konteksta izvlačimo što je to kazneno djelo koje se nad njima zapravo dešava i
onda tražimo počinitelja. Upravo slijedom toga ova knjiga ne govori samo o viktimologiji, nego i o restorativnoj pravdi, odnosu između žrtve i počinitelja i naravno tranzicijskoj pravdi svih zemalja bivše Jugoslavije zbog zahvaćenih sukoba koji su dakle ovdje bili. Knjiga je objavljena uz podršku međunarodnih i domaćih pravosudnih institucija, a osobito im je značajan međunarodni rezidualni mehanizam za kaznene sudove. Recenzenti knjige su iz svih zemalja bivše Jugoslavije, a jedan od predstavljača knjige bio je i nekadašnji ministar pravde Bosne i Hercegovine Bariša Čolak. Pokušao sam izvući iz knjige ono što može biti od koristi, što može biti benefit za naše pravosuđe. Mislim da ima jako puno korisnih prijedloga, jer nažalost naš pravosudni sustav jako je potpuno reformiran uz pomoć međunarodne zajednice, on danas nije baš u najboljem stanju, to smo svi svjedoci. Tako da mislim da se zaista mogu koristiti ove preporuke koje su date u knjizi. Knjiga je tiskana još prije nepune dvije godine, ali zbog korone prvu promociju tek je imala u Kiseljaku. Autori najavljuju njezino drugo izdanje obogaćeno novim znanstvenim radovima. Sinoć je u Tolisi predstavljena knjiga pod nazivom Kućica iz snova, pjesnika za djecu Danijela Dominkovića. Riječ je o autorovoj četvrtoj zbirci pjesama, a koja je izdana u nakladi Centra za kulturu Orašje. Nakon zbirki pjesama Obojeno u šareno, Čekajući proljeće i Beskonačni tobogan, Danijel Dominković obradovao je najmlađu čitateljsku publiku novom koja nosi naziv Kućica iz snova. Knjiga je obogaćena ilustracijama koje je pripremila autorova obitelj i sadrži 60 pjesama. Koje su tematski uobličene i zanimljive djeci. Evo, znači, prve tri knjige su se pokazale kao dobre, pa sam nastavio sa pisanjem i evo, ova četvrta knjiga, za sad četvrta, možda bude i peta. Iako je izdao svoju četvrtu po redu zbirku pjesama za djecu, autor ističe kako mu inspiracije ne nedostaje. Kao prvo, inspiracija su mi djeca i njihove ideje koje mi daju, znači moja djeca i druga djeca s kojima sam u komunikaciji, koji mi daju puno ideja kojih ne nedostaje. Znači, djeca su jako znatiželjna, postavljaju puno pitanja i postavljajući ta pitanja, onda se rađaju i podpitanja, ona se granaju i tih ideja zato ne nedostaje. Kao i svaka autorova zbirka pjesama do sada, i nova je izdana u nakladi Centra za kulturu Orašje. Sam njezin naziv Kućica iz snova najbolje opisuje sadržaj ove knjige. Zaista je puna zanimljivih pjesmica koje jako dobro opisuju zanimljive situacije i događaje iz života autorove obitelji i u kojima se sigurno svako od nas može pronaći bilo kao dijete, bilo kao roditelj i toplo preporučam ovu zbirku pjesama svima. Potporu ovom projektu Dominkoviću su dali i Ministarstvo prosvjete, znanosti, kulture i sporta Županije Posavske, Federalno ministarstvo kulture i sporta te grad Orašje. Djeca Mostara sinoć su uživala u predstavi lutkarskog kazališta Crvenkapica i Zli vuk. Predstavom je otvorena obnovljena kamena scena na Strelčevini. Dječji smijeh od Vanja Strelčevina. Kvartom u Mostaru koja se nalazi obnovljena kamena scena. Obnova scena je rezultat inicijative i rada ogranka HDZ BiH Mostar Jugozapad i njegovih vijećnika u gradskom vijeću Mostara. Još prije 10 godina sustavno su počeli raditi na analizi i rješavanju infrastrukturnih problema koji opterećuju ovaj dio grada. Ali smo mi u dobra doba detektirali sve probleme koje imamo u ovome dijelu grada, hajmo reći od kraja Petra Krešmira do Mostarke, i mi smo dosta toga i pokrenuli. Čak smo pokrenuli dok nije bilo vijeća, išli smo na javne rasprave, neke koje su bile, nisu to bile javne rasprave, klasične kao što su sad zakonske neke, ali smo uspijevali i u suradnji nešto preko mjesnih zajednica ovog onoga, ali uglavnom u dobra doba smo mi odradili, evo sad ovdje gdje se stojimo sada, ovo je kamena scena koja je 50. godina napravljena, 60. jer su ovo zgrade jedno najstarije u gradu, tu je bočalište
kazalište najstarije u gradu. Sad smo renovirali ovo, evo završili smo prije mjesec dva, ali evo kiša su bile, nije ostale su neke šmale sitnice. Ali gro plana je ovo urađeno. Čak smo uradili ovaj pano koji je onaj bio nekad zamišljen, ali ga nije bilo. On je novo što je napravljeno jer da dobije pravo svojstvo ta kamena scena. Zadovoljstvo da prvi nastupe na obnovljenoj sceni imalo je lutkarsko kazalište Mostar, koje se rado odazvalo pozivu da odigra predstavu. Kao prvo, jako nam je drago da se još jedan park otvara u gradu Mostaru, da se otvara kamena scena u parku na Strelčevini. A ono što mi želimo jeste da oživimo ne samo naše kazalište, nego da oživimo cijeli grad. Tako smo došli na ideju da uradimo ovdje baš na ovoj kamenoj sceni, da nije napravljena samo zato što je napravljena, da nije obnovljena samo zato što je obnovljena, nego da tu igramo i naše kazališne predstave. Ovo je prva u nizu, nadamo se da će ih biti još, da naše kazalište izvedemo iz dvorane, izvedemo iz kazališta, da imamo taj neki projekat, kako bi ga nazvao, kazalište u kvartu. Da oni koji ne mogu doći nama, da mi dođemo njima. I da zajedno uživamo i ne samo na otvorenju ovoga parka, nego zajedno sa svim našim građanima u njihovom okolišu, u njihovom zelenilu i nadam se da će čuvati ovaj park. Predstava je bila pun pogodak. Djeca su uživala zajedno sa svojim roditeljima u svom kvartu. Treba li napominjati da su glumci lutkarskog kazališta bili odlični. Izveli su predstavu pod nazivom Crvenkapica i zli vuk. Stara poznata bajka, a što smo mi malo promijenili i nadodali je upravo ta jedan nota kreativnosti. To znači da ćemo odigrati ovu predstavu van dvorane, da ćemo odigrati u parku i time pokazati našoj publici da i oni mogu ostaviti svoje mobitele, tablete i sve ostale Facebooke i sprave koje imaju i da izađu u park i da se mogu lijepo igrati i zabaviti čak i bolje nego uz mobitel. Ostvariti prijateljstva, komunikacije, maštu, sve ono što će za njihove neke kognitivne sposobnosti biti jedan dobar udar. Kamena scena sinoć je bila mjesto pozitivne energije u Mostaru. Tako će biti i u buduće jer će se na njoj organizirati još puno zanimljivih sadržaja i to ne samo za djecu. Jedan od njih će biti i jazz koncert krajem kolovoza ove godine koji će se održati u suradnji s organizatorima Ljubuškog jazz festivala. Hrvatsku nogometnu reprezentaciju sutra u Rotterdamu čeka finale Lige nacija protiv Španjolske. Vatreni bi pobjedom osvojili prvi trofej u povijesti. Dan prije utakmice novinarima su se obratili izbornik Zlatko Dalić i Ivan Perišić. Biće to drugo finale Vatrenih u povijesti na nekom velikom natjecanju. Svi su zdravi, svi su dobro, svi su spremni, tako da možemo na svih računati u finalu. Velika utakmica ispred nas i vidjet ćemo što ćemo napraviti, da li ćemo nešto mijenjati ili ne. Napravit ćemo još analizu našega protivnika, ali ne sumnjam da ćemo biti pravi i da će to finale biti jedna velika utakmica, dobra utakmica i da ćemo mi dati svoj maksimum u toj utakmici. Da li će to biti dovoljno za osvojiti prvo mjesto, vidjet ćemo. Nadam se da hoće, ali evo, mi želimo sutra uživati u nogometu, uživati u finalu. I to je naš cilj. Evo, bit će sigurno teška utakmica. Imaju stvarno super vezni igrače koji igraju u najboljim klubovima na svijetu, ali kad pogledaš naš vezni red prvih 11 i naš vezni red koji su na klupi i koji jedva čekaju da uđu i da iskoriste svoje minute, mislim da nemamo straha i uvjereni smo da ćemo odigrati još jednu pravu utakmicu i da ćemo biti pravi u finalu. Došli smo do kraja dnevnika. Sve što ste propustili možete ponovo pronaći i pogledati na našim digitalnim platformama. A od danas možete koristiti i našu redizajniranu web stranicu. Adresa je ostala ista, rtv.hb.com. Stranica je brza, suvremenog dizajna, vrlo pregledna. Neka bude vaša polazna točka za informiranje, ali i sadržaj koji proizvodi Radio Televizija Herceg Bosne. Naravno, tu su i naše društvene mreže i YouTube kanal. Sve na jednom mjestu, rtvhb.com. Toliko u dnevniku. Doviđenja.